kad se ujedini znanje, iskustvo i ideja te regionalna zajednica. I se energija sa obrazovnim sustavom, a evo s gospodarstvom, sa Brodsko-posavskom županijom, dakle sa lokalnom zajednicom, s gospodarstvenicima koji su integralni dio svega ovoga skupa. Nastane jedan ovakav projekt. Regionalni tehnološki inovacijski centar za strojarstvo priveden je kraju, a na završnoj konferenciji predstavljeni su ostvareni rezultati. Glavni zapravo rezultat projekta je izražena projektno-tehnička dokumentacija sa dobivenom pravomoćnom građevinskom dozvolom. Pored te projektno-tehničke dokumentacije izraživali se i drugi dokumenti koji su važni od strategije razvoja regionalnog tehnološko-inovacijskog centra, marketinške strategije, analize sektora strojarstva ove regije. Dokumenti su to dodaje koji će budućoj tvrtki, nositelji poslovanja u centru, biti od iznimne važnosti za njegovo usmjeravanje. Tijekom pripreme i realizacije projekta, sudionici su se, kaže, suočili s brojnim izazovima. Od imovinsko-pravnih odnosa i pravovremene provedbe aktivnosti, ali na kraju, evo, uz dobru suradnju sa sveučilištem, sa Brodsko-posavskom županijom i evo Centrom za razvoj Brodsko-posavske županije, uspjeli smo ovu priču dovesti do kraja. U međuvremenu je lokacija koja je bila planirana, došla je, da kažem, pod jedan upitnik povrata imovine, tako da nam je nesigurno započeti tu projekt, da ne bi posle to sve palo, jer planiramo ga dovršiti cijeloga iz odnosno su financirane europskim sredstvima, tako da smo se odlučili u županiji, išli smo na županijsku skupštinu da kupimo dio zemljišta od grada Slavonskog Broda u zoni Bjelište, gdje smo da kažem, onda počeli razvijati kompletan projekt koji se danas ovdje imali vidjeti. Upravo je to, smatra, izvrsna lokacija za ovakav suvremeni prostor, a sve podupire i dobra infrastruktura. Projekt provodi Brodsko-posavska županija, dok je partner Sveučilište u Slavonskom Brodu. Jedan od ciljeva je stvoriti zapravo jednu novu prepoznatljivost, dakle u tima nekim vremenima digitalizacije, 3D tehnologija, dakle jednih drugih prepoznatljivosti i zapravo privlačenja mladih ljudi, dakle jer je zapravo pozadina svega toga, iskoristiti taj proizvodni potencijal mladog čovjeka, znanstvenika, obrazovnog čovjeka, čime Slavonski Brod raspolaže. To je sve radi naših mladih. Mi, kao što često puta govorim, moramo ponuditi mladima bolju budućnost. Ne bilo kakvu budućnost, nego bolju budućnost. To je budućnost u Republici Hrvatskoj, to je budućnost u kojoj se oni mogu obrazovati, u kojoj mogu raditi posao koji daje višu dodanu vrijednost, posao od kojega oni mogu zajedno sa svojim obiteljima živjeti. Izrada projektne dokumentacije za izgradnju budućeg regionalnog tehnološkog i inovacijskog centra za strojarstvo početni je korak u nizu etapa do njegove konačne realizacije. Sada slijedi jednako tako zahtjevan dio realizacija tog projekta i ja sam uvjeren da ovom sinergijom koju ste uvodno spomenuli, mi to možemo i postići, mi to želimo postići, mi ćemo to napraviti. I to planiraju europskim novcem. Ukupna vrijednost projekta, pripreme projektne i tehničke dokumentacije iznosi više od 502 tisuće eura, a s 80% sufinancira ga Europski fond za regionalni razvoj. Svi europski novci su jednako vrijedni, a ovaj posebno jer, evo kažem, strojarstvo, to je nešto što u Brodsko-posavskoj županiji ima tradiciju preko 100 godina i to je nešto što apsolutno sigurno ima perspektivu, ima budućnost, a ovom sinergijom, ovim jedinstvom mi to i pokazujemo. Stoga je podršku svemu dala i Vlada Republike Hrvatske. Ova projekt je prepoznat od strane Vlade Republike Hrvatske u sklopu sporazuma Slavonije, Baranje i Srijem je osigurana su sredstva za projektnu dokumentaciju. Vjerujem da će u ovom novom razdoblju Europske unije financijskom da ćemo uspjeti dalje pokrenuti taj projekt, znači njegovu izgradnju i naravno opremanje. Brodsko-posavska županija će i dalje, da kažem, podržavati ovaj projekt i evo, kao što sam rekao, na svim razinama zagovarat ćemo izgradnju ovog projekta. Sada se čekaju novi natječaj i nova financijska omotnica, kako bi ovaj idejni projekt ugledao svjetlo dana. Radujemo se i nekim novim fazama, dakle radujemo se evo u toj fazi kada ćemo zapravo kandidirati naš projekat na neki od fondova Europske unije,
kako bi došli do sredstava i onda u toj zadnjoj, dakle, izvedbenoj fazi zapravo izgradili i na neki način opremili projekat evo koga smo danas promovirali. Mi još zapravo nemamo nekakav dinamički plan raspisivanja natječaja, ali vjerujem da ćemo početkom 24. Takav jedan plan dobiti od Ministarstva regionalnog. Mislim da je na red došao onaj dio lobiranja projekta gdje je zajedno Brodsko-posavska županija sa našim sveučilištem i, dakle, i CTR-om moramo pokrenuti lobističke aktivnosti kako bi našli izvore financiranja i kako bi ovaj zaista jedan vrijedan projekt ugledao svjetlo dana. Koji će, ističu, značajno utjecati na razvoj gospodarstva i inovacija te poboljšanja stručnih kompetencija u ovome području.